S nama je gospodin Nikola Radeljković a, koji će nam govoriti o više brendova. A, možemo početi od prostorije. Počinu. Može. Pa evo, možete nam reći kratko prostorija, što, zašto, znači, kako? E, prostorija je nastala kao neki izdanak e, tvrtke kvadra, odnosno to je kvadra koja se transformila u prostorija. Kvadra je nastala nakon što je vlasnik, osnivač i ključna osoba u prostoriji Tomislav Knezović prodao Perfektu gdje su proizvodili Madrice godinama i shvatio da, da u, daljem razvoju treba usluge dizajna i napravio uz pomoć Hrvatskog dizajnskog društva natječaj u kojem smo mi zajedno s kolegicama iz Oaze, Ivanom Borovnjak i Robertom Bratović dizajnirali Sofu Revolve koja je postala prvi ajmo reći, dizajnersko poslovni uspjeh e, tadašnje kvadre, koja se onda poslije preimenovala u prostori. I od tog trenutka do danas, e, Numen for Use je zapravo ha, partner prostoriji, dioničar, e, kako da kažem, ono, prijatelji, to je jedna In velika, obitelj. jedna velika obitelj, da. E, I sad, ovaj, to se, taj odnos se mijenjao kroz godine, znači u početku smo baš radili puno i na umjetničkoj direkciji, dizajnu štandova, onda smo samo počeli i standove i ovaj štand je jedan od naših projekata a ovaj sve to vrijeme smo razvijali proizvode ovisno znači od situacije do situacije u revolvu su oni imali jako ograničene tehničke mogućnosti dok već do poligona su se razvile neke stvari međutim dok se poligon razvijao recimo bi bila situacija da je puno proizvodnje bilo u drugim rukama, znači outsourcani je metal, wow. outsourcani su drveni dijelovi, a onda je prostorija polako se uh, tehnološki zapravo razvijala i došla do toga da ima sve to po vlastitoj proizvodnji, uključujući ljevanu pjenu koja je onda dalje razvijana i tako dalje i tako dalje, ali to je stvarno jedan organski razvoj jedne sad već velike tvrtke sa 300 zaposlenih, osam hala, ono, to, to, to je nevjerojatan rast uh, koji nije generiran nikakvim zajmovima, nikakvim fondovima, ničim, znači to je jednostavno se sva dobit reinvestirala u, u razvijanje novih proizvodnika. Pa mislim zato je i s razlogom prostorija veliko ime u. Pa, je, znači dva su razloga. Jedno je da je prva počela, a drugo je da se apsolutno beskompromisno išlo u razvoj a, vlastitih kapaciteta, a, vlastite kvalitete, vlastitih resursa, vlastitog ljudskog potencijala, jednostavno se, ono, 100% se išlo u razvoj, evo, to je prostorija. Onda možemo polako preći na NUNK. Evo, za NUNK konkretno, a, mislim da je jako jako interesantno pa za mlade ljude. pričali smo isto sa gospodinom Marinom, a, koji je rekao da mladi dizajneri i čak i studenti a, mogu slati radove, a, da evaluju... Znači, općenito, a, dizajnersko tržište je formirano na način da globalno gledano ili barem europski da ovaj mladi dizajneri koji se probijaju na tržištu se nude e, jakim proizvođačima brendovima pokazujući svoje radove e, potencirajući neku potencijalnu suradnju i kad do nje dođe onda se to naknadno kapitalizira kroz udje u dobiti kantijeme i tako dalje ovaj NUNK je specifičan po tome da je većina kolekcije nastala na temelju Young Balkan designers platforme gdje smo shvatili da imamo pregled kompletne dizajnerske scene u više Jugoslavije i šire, znači u Jugospečnoj Europi, i odlučili djelobično zbog geografskog položaja đakova gdje je proizvodnja nunka. na to neko umrežavanje, odnosno korištenje tih klivih potencijala izvan same Hrvatske. I okosnica Nunkovo kolekcije su radovi dizajnera koji su prošli kroz Young Balkan Designer School koja je bila 2014-2015. upičivala i rezidencije, radionice, izložbe i tako dalje. Znači to su ljudi koji su van kurikularno dobili neke informacije, neka znanja da su mogli onda dizajnirati to, a ja sam ja im pomažem da se ne izgubi u tom procesu. Tako da, naravno, projekti su uvijek interesantni i dobrodošli. A nunc je opet a, jedna a, grana Ancona grupe, jer Ancona grupa je nastala od a, proizvodnje kuhinja, ali onda i šireg opremanja, znači projektne proizvodnje, namještaja, obloga, svega toga, vrata. Znači Ancona je jedna stvarno a, tvorica koja može zapravo kompletno unutarnje a i vanjsko zapravo uzeti od sebe, a onda su shvatili da umjesto da u te a, projekte koje opremaju, da o, ovaj, prodaju kupljeni namještaj drugih brendova, da mogu stvoriti vlastiti brend. I Markica Stanošić, koji je pokrenuo tu cijelu priču, je shvatio da to može i tražio mene da, da stvorim cijelu kolekciju, a ja sam shvatio da a, niti mogu, znači da Numen for Use ne može to sam tako brzo ja. napraviti, a s druge strane je, je teško ponovo izmisliti samog sebe. Znači, mi ne bi mogli stvoriti novi stil za nunk, a iskreno raditi, pa sam onda odlučio zapravo da surađujem drugim ljudima i na taj način da nekako podmladimo scenu. Tako da, evo, to je, to je konkretno što se nunka tiče. Ok, a koja je vaša uloga u metodi? U metodi sam još jedan od plaćenika, ovaj, koji za izdašte konorare je dizajnirao za taj projekt kojeg je vodio Vladan orešić a koji je baziran na uh, velikim izdašnim sredstvima koje je spin valis dobio kroz projekt cekom i uh, tu smo imali jednu lijepu situaciju da smo ovaj, dizajneri napravili neki mini sindikat dogovorili iste uvjete za sve uh, inzistirali na stvaranju autonomnog brenda, znači da se metoda ne prodaje pod uh, vizualnim i, i drugim ovaj odrednicama spin valisa nego da se stvori nešto drugo i to je mislim vrlo uspješno napravljeno o, tako da evo to, to, je, to je lijepo što je s metodom bilo a unutar Metodine kolekcije smo razvili četiri pet novih proizvoda ovaj eh, od čega nije u metodi ali dio suradnje <laughs> sa spin valisom odnosno tu, like, second, eh, je ovaj eh, suradnja sa studijem vrut gdje smo radili o, ove klupe za crkvu modularne koje su osvojile nagradu i krodskim dizajnskoj za najbolji krodni design. Tako da evo, to, to je znači sad suradnja sa Spin Valisom, odnosno ovdje na dizajnu mi imamo samo metodi za vidjeti. Tu imamo te neke eksperimentalne proizvode, znači nama je bio cilj, budući da nije definirano tržište, nije definirano da će to ikad se komercijalizirati u potpunosti. Ideja je bila je maksimalno eksperimentirati s tehnologijom sa nekim iskustvom koje je ulazimo i za nas u neki nepoznati teritorij. Znači, ne sad ići i raditi ono što vrlo dobro znamo, nego isprobavati e, savijanje drveta i tako dalje. I zato i ti proizvodi imaju ta neka zaigrana imena koja se malo referiraju na hollywoodski glumce, ali zapravo su uvijek iskrivljene ili pogrešne e, transkripcije, odnosno ove, deskripcije tih imena. A, čisto za kraj da vas pitam, a, nakon svega i prostorije i nunka i metode, a, niste umorni od kreativnog pr procesa. Imate i dalje... Ja da, mislim da, da kreativni proces sam sebe perpetuira. Da više zapravo što više razmišljate o, o, o scenarijima raznoraznim, o mogućnostima, o, o formama, a o svemu zapravo sami si punite gorivo. Ono čega sam ja umoran je od jedne hipokrizije koja vlada u širem društvu i zanemarivanja tog evidentnog uspjeta dizajnerske zajednice, jer mi ako gledamo recimo kako je izgledao produkt dizajn početkom ovog stoljeća i kako izgleda danas, znači to, to su, nevjerojatne razlike vama koji to niste doživjeli. Ovaj, je dovoljna ilustracija da na prvoj izložbi Hrvatskog dizajnerskog društva je bilo 99 radova u svim kategorijama dizajna, od čega u produkt dizajnu je bilo devet radova, od čega su svi bili prototipovati. Uh, a sad, evo, samo na Design Viku imamo to što imamo. Tako da, taj napredak koji je zajednica dizajnerska uz pomoć entuzijasta, proizvođača, I mean, organizatora Design Weeka ostvarila je uh, ono, jedna od stvari za koju bi se šira hrvatska javnost, ali i političari morali nikto ni ne vidi, ni doživljava, tako dalje. A to nota bene generira i velike e e ekonomske dobitke. Znači, mi govorimo o tvrtkama koje proizvode desetine milijuna eura godišnje, znači zapošljavaju po nekoliko stotina ljudi, bazirano na autentičnom proizvodu dizajna itd. Tako da evo, to, to je malo, od toga sam umoran, od, od, od ponavljanja ovaj, E, važnosti i e, dizajna i mogućnosti i pravilne implementacije. Jasno. Ali mislite stvarno da hrvatski dizajn ima svjetlu budućnosti i da ima A, talentirane ljude? Ja mislim da, da hrvatski dizajn mora stalno iz sebe e, propitkivati, stalno treba e, voditi neki otvorenu u polemiku, treba stvarati nove vrijednosti, treba ono što je Geber rekao na, na panelu, e, trebamo nove ljude, trebamo još nove krvi, znači i ovo. Hmm. Simon Morasi, Regular Company, Grupa, Neisako. Znači, to su međunarodno priznati brendovi u smislu dizajna namješta. Znači, govorimo o vrhunskoj ovaj svjetskoj klasi. Da ja ne pričamo o, o Zoranu jedrečiću, e, Nema, nemamo novi. Nemamo, za sad nemamo novih. Studio Root je negdje na ulazu, ali još im treba realizacija, još im treba prostora a ovaj, ali i dalje trebalo bi sad 50 ovaj novih mladih dizajnera poput vas da, da ostvaruje nešto da eksperimentira, da sebe ulaže, da, da istražuje i ovaj onda bi vjerovao stvarno da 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 smo sigurni, ali gledajte, ništa nije sigurno, možemo vam sutra završiti sve je relativno u nuklearnom <laughs> letu, ovaj u, znači Dr. Strange, je preporučam za laku. Eto, to bi bilo to. Hvala vam puno. Hvala vam.